Dakle, ovako stoje stvari, a znam da inače tako ne stoje stvari kod ljudi. Mi smo ovdje zbog rezultata. Mi nismo ovdje da ovisimo o hirovima sudbine. Možda bude, možda ne bude. Mi smo ovdje da uredimo sudbinu. Znate, jer određeno je da mi ljudi budemo gospodari zemlje i Božjeg stvaranja. Ja sam danas u molitvi razmišljao o vama i o ovoj podtemi, vrlo važna podtema. Dakle, danas ćemo istaknuti najveći problem u kršćanstvu s obzirom na primanje bilo kojeg blagoslova, pa tako i blagoslova božanskog iscjeljenja. To je, znate, blagoslov. Kad je blagoslov božansko iscjeljenje, onda je ne božansko iscjeljenje ostanak u prokletstvu, a to je bolest. I to je jasna poruka Svetog pisma. Sada, ako ti to ne znaš, to ne znači da nije tako, to samo znači da si neupućen. Najveći problem jednog kršćanina, kakav god da jest, čak i ako nije kršćanina, smatra se kršćaninom, a dolazi ovdje ili negdje drugdje samo da bi ukrao blagoslove i vratio se u svoju službu đavlu, kakvih ima mnogo u današnje vrijeme, koji su sramota za Krista, čak i u tom slučaju najveći problem, najveći, jest da li je Božja volja za mene da budem iscijeljen ili ne. Ako vi ovdje nemate definitivno spoznanje i time uvjerenje, vi ne možete biti blagoslovljeni. Iz prostog razloga što ne možeš u tom stanju i neimanju molit molitvu vjere. Jer te Sotona uvijek nosi amo i tamo sa kolebljivim mislima, pa možda nije njegova volja da je ozdravi. Možda je njegova volja da ozdravi susjed Pero, ali nije volja da ja ozdravim. To je bolest, znate, u tijelu Kristovom to stanje. To je bolesno stanje. Jer riječ Božja nam je dana da nam objavi Božju volju. Stoga nema potrebe da kršćani ili nazovi kršćani budu bolesni i ne znaju da li je volja Božja za njih da budu uvijek iscijeljeni, kad piše da je volja Božja za njih da budu uvijek iscijeljeni, a piše u iskupljenju. Kršćani bi trebali hodati kroz život po psalmu 103, 1 do 3, a on čita ili citira ovako: Dušo moja, blagoslivlja gospodara i sve u meni sveto ime njegovo. Koliko u meni? Sve u meni. Dušo moja, blagoslivlja gospodara i ne zaboravi sva njegova dobročinstva. On ti oprašta sve grijehe tvoje. Jel vi znate da su grijeh i bolest podudarni kao uzrok i posljedica? I da ih je Isus uzeo na sebe na križu i platio cijenu za jedno i drugo i prolio krv i pretrpio muku. I stoga 1. Petrova 2.24 njegovom odricom vi ste bili izliječeni. Samo bolesni ne znaju, mislim bolesni u glavi, u duši, da je Isus platio cijenu za iskupljenje i ozdravljenje. Dakle, dušo moja, to bi trebao biti ti, dušo moja, po cijeli dan ga blagoslivlja i hoćeš ako ne zaboravljaš njegova dobročinstva. On ti oprašta sve grijehe tvoje. Jer vi znate da je Hitler u paklu završio, možda više nije tamo, nikad se ne zna, jer Isus svaku dušu prati i možda je on ispatio na zemlji dovoljno da se obrati prije od tebe kad umreš. Volimo te Isusa, nisi bio tako strašan. Jer vi znate da on u paklu završio zato što nije primio Krista, ne zbog grijeha. Zbog jednog grijeha nije primio Krista. Ne zbog svih grijeha, jer je Krist sve grijehe uzeo na sebe. On nije morao završiti u paklu. Možda i nije, nikad ne znaš što se dogodilo u zadnji čas. Da li ovo razumijete? Dušo moja, blagoslivljaj gospodara i sve u meni, sve to ime njegovo, a ime je Isus.
Dušo moja, blagoslivljaj gospodara i ne zaboravi sva dobročinstva njegova. On ti oprašta sve grijehe tvoje. Stoga nema potrebe da si u jednom iti jednom grijehu i krivnji grijeha, jer je Isus uzeo sve na sebe i na tebi je samo da primiš po milosti u vjeri to polažući na njega. 1. Petrova 2.24, on sam na svom tijelu ponese naše grijehe na drvo križa, da mi umrijevši za grijeh, kad je on umro za naše grijehe, možemo živjeti pravedni pred Bogom, što znači kao da nikad nismo sagriješili. On, čija nas je modrica izliječila, dvostruko iskupljenje i iscjeljenje. Izaja 53, stihovi 4 i 5. Samo bolesni u tijelu Kristova, ne mislim u tijelu, nego u duši, ne znaju da nam iscjeljenje pripada. To je najveći problem, a uzrok je neznanje. Moj narod umire, Hošea 4.6, jer nema znanja. Jesam vas zainteresirao? Tak sam i si mislio. Dušo moja, blagoslivlja gospodara i sve u meni sveto ime njegovo. I ne zaboravi sva njegova dobročinstva, on ti oprašta sve grijehe tvoje, on iscjeljuje sve bolesti tvoje. O, volimo te Isuse. Uvijek je volja Božja da budemo iscjeljeni. Ti to moraš znati. Dobro, što ako nismo, a nismo htjeli biti bolesni? Pa pismo je vrlo jednostavno. Zbog vaše nevjere. Ali ti ne želiš preuzeti odgovornost za svoju krivnju, toliko si ohol i pokvaren da ćeš rađe svaliti krivnju na njega i reći nije me htio iscijeliti, nego priznat loš si. Ne poznajem pismo, ljubim svijet, ne da mi se plati cijenu, nema vjere. E to je stanje. Dostojno prezira. O, volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Dobro, nastavljamo. Tamo gdje prošli put nismo stali, ako se sjećate, prošlo predavanje je bilo vrlo znakovitog naziva, a to je zakon je Božji. Bit će vam kako vjerujete. Stoga ako umreš mlad, a zakon Božji, da li zakon Božji, gravitacija, važi i za tebe i za tvog čukun, čukun, čukun didu? Naravno da važi. Da je čukun, čukun, čukun dida sad ovdje, da ga pitaš je li gravitacija kao zakon bila aktivna u njegovo vrijeme, rekao bi da. Da li važi za tebe i za pjong, ping, punga u Kini, volimo te Isus u ovom trenutku? Naravno da važi. Kad bi se čuo telefonu sa ping, pong, pungom u Kini, on bi rekao važi, zato što da ne važi, on bi letio, ali nije, nego je slijepljen u zemlju, s cilom teže. E tako svi zakoni Božji. Zakon je Božji. Biće nam kako vjerujemo. Stoga tko nam je kriv ako nam nije dobro? Sami smo si, mi smo si krivi. O, volimo te Isuse. Pa evo imam svjedočanstvo, čuvao sam ga kao blago. Dobio sam ga nakon prošlog predavanja, pa smo imali silom prilika jednu pauzu, a onda silom neprilika smo imali drugu pauzu. Znate, bio sam u pauzi da bi primio nešto više i ko što ste već neki čuli, primio sam. Nije li Isus veličanstven? I onda sam toliko bio nadahnut, to vam je sad gratis, ovo nije u teme, da sam odlučio odmah držati seminar u Varaždinu. Ne moram uopće pitati Varaždince hoću li ga držati, zato što sam ja primio nešto na temu svaki koji moli prima. I na plakatu je jackpot, 3 sedmice. Jackpot. Jer kad svaki koji moli prima i molite i primit ćete, Matej 7, stihovi 7 i 8, onda ne možeš reći da nemaš zato što on ne želi da primiš. I opet si si sam, si si, mi smo si, ti si si, oni su si krivi. A mi to ne volimo čuti jer smo oholi. Ali Bog se protivi oholima, zato ostaju bez milosti. Piše naša Maja Obad, zagrebačka kipica, na privremenom boravištu u Vinkovcima. Voljeni naš, slušajući riječ koju govoriš, došla mi opet situacija iz prošlosti, a baš sam sinoć razgovarala sa djecom o tome koliko je dobro ulagati u riječ i naučiti ispravno vjerovati, jer ovo su moje časne namjere. Dakle, ova nedjelja je postala memorijal za moju mamu i ja sam iskoristio tu nepriliku
gledano sa zemaljske strane ili priliku gledano s nebeske strane, volimo te Isuse i sad sam uzeo ovaj dan, a to sam čekao jedno vrijeme kako to izvest, da bi ga posvetio službi božanskog iscijeljenja, uključuje iscijeljenje duše ili oslobađanje. Vi znate više manje da ja od početka imam službu iscijeljenja i oslobađanja i stranica Sozo i bezbrojna svjedočanstva i bezbrojni seminari svjedoče o tome, kao i u zadnjih par godina grupa ruke koje gore. Ali evo sad sam odlučio jedan dan posvetiti tome. To je ujedno i kontakt prostor za potrebite, a to su neki od vas. Stoga ulažemo vrijeme u riječ da bi naučili broj jedan da nam uvijek pripada blagoslov, ovdje zdravlje ili oslobođenje, recimo od pušenja, od bilo kojeg poroka, od bilo kakvog klačenja, depresije, bilo kojeg zlog duha. Jer Isus kad je učenicima predao svoju volju kroz silu i vlast, rekao je u Mateju 10.1 i Luki 9.1, dajmo vlast na svim zlim duhovima da ih izgonite i da iscijeljujete svaku bolest i svaku nemoć u narodu. I stoga ako imaš neku bolest i neku slabost i boleštinu, nije Isusova volja, nego naše neznanje ili nevjera. Amen. Mislim, pomaže kad znaš gdje je krivac i gdje je uzrok problema, lakše ga otkloniti. Voljeni naš, to bi bio ja. Slušajući riječ koju, mislim, koliko puno ljudi tebi kaže voljeni naš. Ovo su godine ulaganja ljubavi kroz riječ i kroz djelovanje. Da bi veliki broj ljudi mogao reći voljeni naš. Ja sam, znate, najbogatiji, najsretniji čovjek na svijetu. U stvari, nikad nisam sreo u životu čovjeka koji je živo, koji je stao ispred mene i bio bogatiji od mene. A pri tome ne mislim u eurima. Iako su euri uključeni, ali ne količina, nego odnos. Jer neko ima jako puno, a nikad mu dosta, on u stvari ima malo. Mislim cijeli paket, svih pet kategorija blagoslova, božanski, duhovni, prirodni, materijalni i tjelesni. Volimo te Isuse, nikad čovjeka nisam sreo da je stao ispred mene u živo i da je bio bogatiji od mene, nikad. Stoga je dobro ako znaš nekog takvog, možda ti može pokazati put. Ili je skroz poludio, ili zna nešto što ti ne znaš. Pazi, voljeni naš, slušajući riječ koju govoriš, došla mi opet situacija iz prošlosti, a baš sam sinoć razgovarala, ovo je nakon pretprošle nedjelje predavanja, Božji je zakon. To vam je Božji zakon. Kao što je Božji zakon, dajte, daće vam se, mjera s kojom mjerite ćete sami sebe izmjeriti, Luka 6.38, tako je Božji zakon, bit će vam kako vjerujete. Neka ti bude, Matej 8.13, neka ti bude kako vjeruješ, to je zakon Božji. Slušajući riječ koju govoriš, došla mi opet situacija iz prošlosti, a baš sam sinoć razgovarala s djecom o tome koliko je dobro. Jer ja sam prošli put govorio koliko je bitno da ja ulažem vrijeme u riječ. Ja ulažem vrijeme u riječ. Tako kad dođe vrijeme nevolje, da sam iznad, a ne ispod. I naučiti ispravno vjerovati, jer duhovni svijet, misli se na zle duhove, je stvaran i živa i treba će im imati vjere, misli se na djecu. I dok sam poslije prije spavanja Beli, to je kćer, govorila o darovima duha kako i valja, i to bi sve majke trebale govoriti djeci, a ne gluposti svijeta, i krštenju u duhu, te zašto Isus želi da mi to imamo, da smo puni duha i da se duh očituje, da je u izražaju što su darovi duha. I da mi to imamo, ispričala sam joj što se dogodilo prije 5 godina i kako mi je Duh Sveti pokazao što je s njom. Bela je prije 5 godina završila u bolnici, slušaj, kao dijete, malo dijete, završila prije pet godina u bolnici zbog jakih bolova u stomaku. Tamo je bila jedno 4 dana. Izradili su sve moguće pretrage koje su mogli, a išla i na CT glave. Rezultati nisu pokazali nikakvu upalu, nikakav virus ili bakteriju. Čak nije imala ni temperaturu.
Je li vi znate što je posrijedi kad mirni aparati ne pokažu ništa, tebi nije dobro, duh bolesti ili neki zao. On se, znate, ne vidi na CT-u. On se, znate, vidi u Nezeu. U Novom Zavjetu volimo te Isuse. Pazi, rezultati nisu pokazivali nikakvu upalu, nikakav virus, bakteriju, čak ni imala ni temperaturu. Stomako bolje trajala 2 dana u bolnici i onda prestala. Nisu joj davali nikakve lijekove jer nisu znali što joj je. U jednom trenutku se ona počela gubiti. Doktorica nas je pripremila na autizam. E sad, ovo je vrlo važno. Sjećate se, malo prije sam bio u molitvi misionala. Ovo je vrlo važno, dakle ovako. Vrlo važno, slušajte me dobro, vjerovatno ovo niste nikad čuli. Postoje razine božanskih zakona u stvaranju. I nas zakoni obuhvaćaju na razini na kojoj se mi nalazimo. Postoji prirodni zakoniti slijed događaja i to je isto volja Božja za ljude koji su prirodni. Ali to ne mora tako biti za one koji su duhovni ili božanski. Oni mogu preokrenuti prirodni slijed stvari koji je zakonit. I stoga reč kad se čovjek razboli na putu umiranja, bila je Božja volja, jest za njega na toj razini koji je prirodan, a to znači neduhovan, a to znači griješnik. Ali ne mora tako biti, jer vjera je zakon koji je iznad prirodnog zakona i može preokrenuti prirodni slijed stvari. Rimljanima 3.27, zakon vjere. I stoga se mi možemo uplitati u prirodni slijed događaja i preokrenuti ga u svoju božansku korist. Stoga ja ne kažem da doktori nekad nisu u pravu, puno puta su u krivu. To oni znaju što se tiče dijagnoza, izgubljeni također, pa pogađaju, nagađaju, gađaju, promašuju, nekad pogode. Ja ne kažem da nekad nisu u pravu. Što kažem je da tako ne mora biti. I vjernik ne smije prihvati doktorsku dijagnozu kao konačan ishod. Jer mi možemo vjerom to promijeniti. Jeste čuli ovo? O, volimo te, Isus. To sam si ja malo mislio danas dok sam bio u molitvi i molio za vas, nas. Pa uočite, vrlo je važno. Vrlo je važno. Koja je volja Božja za mene? Pa evo, čitaj u riječi, ti piše. Ako te ne zanima, umrijet ćeš mlad kad te nešto pogodi, i to je volja Božja za nevjernike. Da ne žive dugo na zemlji, da ne nakupe puno grijeha, bolje im je tamo nego tu. Lakši su uvjeti napretka. Možete slobodno amenovati. Stoga se isplati biti vjernik, znate. Ne biti samo na najnižoj razini i ovisiti o prirodnim zakonima. Znaš, pada kiša i to je to. Ne, pada kiša i ako ja kažem da stane, staće. Volimo te, Isuse. Da li razumijete princip? To je evanđelje. Zar nije to Isus pokazao? I ako ti, prijatelju, ne razmišljaš tako, nisi vjernik. Znate, to što ti znaš da ima Boga, znaju i đavli, drhću po Jakovljevoj 2.19, ali to ne znači da će se spasiti. Pazi, doktorica nas je pripremila na autizam. E sad, doktori su ipak autoritet. I ako su oni tebi vrhovni autoritet, dogodit će ti se u tom autoritetu što su oni rekli. Ako ne znaš koja je volja Božja i koje su tvoje ovlasti u Kristu. Ja poludila i rekla nema šanse, ja to ne prihvaćam i odbacila sam to, a kad bi ju gledao u prirodnome, ona se povukla u svoj svijet. Leđima bi lupkala od zid ili krevet i samo mumljala neke zvukove. Uočite da ona nije bila rođena takva, to je bio napad. Jeste čuli ovo? Dobro? Srce mi se slomilo jer je ona bila zdrava djevojčica i nisam razumjela zašto bi mi sad to Isus priuštio. Vidi, ovaj problem ćemo danas adresirati. Ljudi misle da je u jednadžbu uključen samo dobri otac i zanemaruju onoga
kojemu stvari služe i koji upravlja njima đavla i da on ima puno pravo utjecat na njih za života na zemlji i da je bolest, prerana smrt, uništenje od njega. Ivan 10:10. I da ako mu ti ne znaš pokazat silu gospodnju i autoritet u vjeri, on će te svladat. Ali to nije htio dobri Bog. To si se sam priredio svojim krivim načinom života, jer si se izložio bez odbrane đavlu koji gleda kako da te proždre. 1 Petrova 5:8 i 9. Da li ovo razumijete? I bolje vam je. Slušaj, nekako ljudi zanemare taj čimbenik, da je vrogec tu. O tome ćemo govoriti u Varaždinu. Utjecaj vrogeca u odgodi molitve. Ja vam moram reći da će to biti vrhunsko predavanje. Ja ne moram ni pitati Varaždince što oni misle o tome. Ja sam uvjeren da će svi biti na licu mjesta. Mislim, ko ne bi htio dobiti jackpot u životu? Koji jackpot pas? Svaki koji moli prima, prijatelju. Onaj koji moli i prima, taj je najveći na zemlji. Volimo te, Isuse. Pazi, doktorica nas je pripremila na autizam, ja poludila i rekla, nema šanse, ja to ne prihvaćam i odbacila sam to. Ali kad bi ju gledao, nije doktorica bila u krivu, to bi se sigurno kod njih u struci definiralo kao jedan od spektara autizma. To je vrlo važno da razumijete. Doktori nisu duhovni, oni zbrajaju i oduzimaju, promatraju i proučavaju, mjere i odmjeruju. Ali jadan li si ti ako je to sve što imaš u svom kršćanskom hodu? Amen. A kad bi ju gledao u prirodnom, ona se povukla u svoj svijet, leđima bi lupkala od zid ili krevet i samo mumlala neke zvukove. Srce mi se slomilo jer je ona bila zdrava djevojčica i nisam razumjela zašto bi mi sad to Isus priuštio. Isus ti nije ništa priuštio. Sve što ti je priuštio ti je dao slobodnu volju i možeš je zloupotrebiti. Kad je zloupotrebiš, onda te Satana napadne. Da li ovo razumijete? Ok. Definitivno nisam bila spremna prihvatiti bolest i prvo što sam napravila kad sam došla kući, jer nisam htjela plakat pred Belom, dakle dijete ostalo u bolnici, pala sam na koljena i molila Isusa da mi da rješenje i pomoć kako i valja. Užasna je bila pomisao da je sad kao netko tko, da sad ja kao netko tko vjeruje neću imati vjere nosit se s ovom situacijom. Svaka minuta mi je bila kao sata, vrag je donosio misli neuspjeha i boli. Četvrti dan smo došli po Belu, upala sam u sobu dok su je promatrali kao pokusnog kunića, uzela ju i rekla doktorici koja je bila glavna i zadužena za njezin slučaj da ju vodim kući. Ona mi je rekla da ne smije, jer po njihovom bi mišljenju mi hitno trebali ići negdje gdje će joj se odrediti terapija, na što sam joj sa smiješkom na licu rekla hvala, ne hvala. Potpisala dokumente i otišla kući dok su mi prijetili za vratom. Ja sam samo znala da je njegova riječ istina i da je Bela iscijeljena, samo sam morala čekat da mi se pomazanje spusti pa da položim ruke na nju i izgovorim to u nju i istjeram tog zlog duha. Taj trenutak je nastupio čim smo ušli u kuću, položili ju na krevet gdje je ona nastavila lupkat leđima od kreveta. A ja ju promatrala minutu, tad je snaga nahrupila, ja izgovorila zapovjednu molitvu i potvrdila sa Izajom 53 stihovi 4 i 5. Bela je glasno povikala, mrzim te i tog Isusa.
A ja još glasnije da mora ban i da se više nikad neće približiti mojoj djeci, i tad ju je napustio. Drugi dan je jela nakon 5 dana posta. Smijala se i pričala kao da ništa nije bilo. Od svega se sjećala samo boli. Znate, stomako bolje, ko ja je bila i uzrok da idu u bolnicu. Da tad nisam vjerovala da je njegova riječ istina, koja ima silu i snagu, ona sad ne bi slušala ovu čudesnu priču o onom što je Isus učinio i ne bi imala ovo svjedočanstvo i izgubili bi ju možda zauvijek. Ja dodajem, kao mnogi roditelji čije dijete je dobilo autizam. To znači koji su po putu negdje, hvala ti se, podlijegli napadu. Naš dan započinje hvalom Ocu našemu za sve što nam je učinio. Tako i odemo u krevet prisjećajući se svega dobroga i milosti njegove, jer Isus želi da imamo. I moje srce želi da svi imamo vjeru u njega, vjeru da on može isto kroz nas što je činio dok je bio u tijelu iz Nazareta i hoda ovom zemljom, a ja dodajem na što smo po Ivanu 14.12. ostalom i svi pozvani, jer svaki koji vjeruje u njega činit će ista djela kao i oni, veća, jer ja idem k Ocu, kaže Isus. Sve je to zbog milosti. Moj Otac je milostiv i milosrdan Bog, i hvala ti Isuse što si zakoniti, što nećeš razočarati svoju djecu. Ti nisi netko tko može razočarati. Volim te Isuse i volim te Lorice, i neke sve tvoje blagoslovljeno poradi tvog voljnog srca i ovog nauka. Uočite, to je zbog ovog nauka. Jer ti ćeš doći negdje u crkvu gdje neće ovo znati. I onda će ti dijete imati autizam cijeli život i ti ćeš misliti da to volja Božja, da on to želi, jer ne poznaješ pismo ni volju Božju, jer ne znaš da je đava onaj koji dolazi ukrast, ubiti, uništit, a da Isus dolazi dat život i to u izobilju. Jer ne znaš, umireš i tvoji zbog neznanja. Tko je tu kriv? Za sad bar je Biblija još javno dobro može se kupiti po pristupačnoj cijeni. Stoga izgovora nema za tvoje neznanje i nevjeru. Jer vjera dolazi slušanjem poruke riječi Božje, po Rimljanima 10.17. Vjera dolazi po poruci, a poruka propovjedanjem riječi Božje o Kristu i njegovoj žrtvi na križu. To što ti to ne znaš i što misliš da je to volja Božja, to je tvoj prijatelju problem zbog kojeg moraš trpiti, a nekad i tvoj, ali ne bi trebao. Pazi, neka je sve tvoje blagoslovljeno poradi tvog voljnog srca i ovog nauka. Dobra ti ova hrana koju tako milostivo možemo blagovat svaki dan kroz mail i propovjede. Volimo te, ja i dom moj. Kaže Bela u jednom trenutku, jer poznaje par autistične djece, još dok je u vrtić išla i u razredu su imali autistične učenike, kaže kroz suzne oči: mama, ti si meni spasila život. I tek sam zapravo juče kroz njezine riječi uvidjela ogromnu istinu. Moja vjera joj je spasila život. I onda završava: Božji je zakon, bit će ti kako vjeruješ. Amen. Grlim, propovijeda istinu Isus. Ja vas blagoslivljam, a vi otvorite oči i uši srca kamenih. Ponizite se pred Gospodarom da vas uzvisi. Tražite istinu i naći ćete je. Živite na svjetlu riječi i uživat ćete blagoslove. Ja vas blagoslivljam u ime Isusovo. Amen. A sad moji razgovori sa Andrew Murrayem na temu božanskog iscjeljenja. Ponavljam, ako me malo prije niste čuli, ovo je glavni problem. Ovo te porazi u molitve.
Znate, sretnem ja neki dan u Trajvanu jednog čovjeka, znam ga od ranije, nekad me sluša, protestantske pozadine, i odlazi u protestantsku crkvu, i kaže on meni radosno, rekao mi je prijatelj vezano za tvoju mamu i kako si molio i mama se iscijelila. Ja kažem jesam. To je bila prva bitka. U drugoj bitci kad je došla u Zagreb, mama je umrla. O, kaže on, onda mora biti da je to bila volja Božja. Je li vidite problem? Da li vidite problem? Ja kažem, ne, nije bila volja Božja, bit će nam kako vjerujemo. O, da, da, upravo si, upravo si. Je li vi mislite da će taj čovjek kad bude kriza, da će stajati čvrsto u vjeri? Ne, on će se misliti, pa je li ovo volja Božja? Možda je, možda nije, možda je, možda nije. Ništa od molitve vjere i ništa od ozdravljenja. I to je tužna sudbina mnogih nazove kršćana. Volimo te Isuse. Jeste sa mnom? Dakle, 26. poglavlje knjige Božansko iscjeljenje Andrew Murraya naziva Volja Božja. Kao citate uzeo je Mateja 6.10, budi volja tvoja, i Jakovljevu 4.15, ako gospodar hoće. I onda komentira. Andrew Murray je vrlo, vrlo, vrlo blizu čisto istine. Vrlo, vrlo, vrlo blizu u ovom nauku. Jako malo njih, ja možda ni nemam sjećanje da sam čuo nekog velikog slugu protestantske pozadine da razumije što Andrew Murray razumije, da može sve povezati što je uključeno u razboljevanju i ozdravljivanju. Jer sve je to uzročno posljedično, znate. Pa kaže, u danima bolesti, kad liječnici zakažu, općenito se pribjegava riječima koje smo ovdje citirali. Koje? Pa budi volja tvoja. On nam je svoju volju objavio riječi i u utjelovljenoj riječi Isusu Kristu. I to je volja Božja. I ako ti to ne spoznaješ i ne živiš, ti si jednostavno nevjernik. I ako se dogodi da neko umre prerano od bolesti, ili od bolesti ne ni rano, ali nije htio umrijeti, nije to volja Božja o kojoj mi ovdje govorimo, nego naša nevjera. Jer mi s našom vjerom sve možemo. Inače bi Isus bio lažac kad kaže dječakovom ocu, dječak koji ima autizam, epilepsiju, gluhi, njemi duh se neka smatra autizmom, ali ima epilepsiju po simptomima. I kad ga učenici nisu izagnali, i kad ga je Isus susreo, on ga je pitao, ako što možeš učiniti, a Isus je rekao, što ako možeš? Sve je moguće onome koji vjeruje. Onda Isus laže. Onda Isus laže. Dakle, što obično nevjernici čine kad se pokaže da nemaju vjere? Prebace krivnju na njega. Da li razumijete? Jer to im se čini puno bezbolnije nego priznati da su griješnici, da nisu baš tako dobri ljudi i da nemaju vjere. Da im se ne da mijenjati, da im se ne da uložiti u Krista. U danima bolesti, kad liječnici zakažu, općenito se pribjegava riječima koje smo ovdje citirali. A one lako mogu postati kamen spoticanja na putu božanskog iscjeljenja. Ja sam ovdje zapisao najveći, to je najveći kamen spoticanja. Jer ne možeš moliti molitvu vjere ako nisi siguran da li je volja Božja da ozdraviš. Jer nitko ne želi u stvari protiv Boga u svom djelovanju. I tu te Sotona veže tvojom krivnjom jer ne poznaješ riječ.
Kad bi uzeo samo Jakovljevu poslanicu, što je poslanica za crkvu, strani Jakova, stupa crkve, i kad bi čitao što smo već govorili, Jakovljevu 5, stihovi 14 do 16, ne bi se morao pitati koja je volja Božja za vjernik, jer piše, ako je tko bolestan, bilo tko, neka zove starješine crkve. I oni će se molit nad njime u ime Gospodnje, mažući ga uljem, i molitva izgovorena s vjerom će iscijeliti bolesnika. Samo iznimno neinteligentan čovjek ne može zaključiti iz tih riječi koja je volja Božja za crkvu. I ako je počinio grijeh, bit će mu oprošten. I onda kaže, ispovijedajte jedni drugima vaše prijestupe i molite jedni za druge da ozdravite. Koliko moraš biti glup i dalje živ da ne kužiš koja je volja Božja? Pa jasno ti piše. Samo neznanje, pobuna protiv Boga, tvrdoglavost, otpor, ti zasljeplju oči da to ne vidiš. Pazi. A one lako mogu postati kamen spoticanja na putu božanskog iscijeljenja. Kako mogu znat, pita se čovjek, nije li Božja volja da ostanem bolestan? Isto je njegova volja da si bolestan ko što je njegova volja da budeš griješan. Jer je to isti novčić, samo dvije strane. Znate, netko koji je u porocima, puši, pije, drogira se, gleda porniče i vara na, hvala ti se, na vagi i kocka, možda je volja Božja da ja još 3 godine malo uživam. Što bi vi rekli za takvu inteligenciju? Da mu treba pomoć. Amen. Isciljenje u iskupljenju. Nedopustivo je da itko u tijelu misije ovo ne zna nakon 150 seminara na temu. I još onog iz Splita dvodnevnog. Njegovim ranama ste iscijeljeni. Isciljenje je u žrtvi na križu osigurano. Amen. U kojem trenutku žrtva ne važi? U kojem trenutku tvog grijeha ne možeš reći oprosti me? Volimo te, Isus. Vidi, Hitler nije završio u paklu, uzimamo kao Hitlera najpoznatijeg, svi računamo da je u paklu. Ne bi štel čovjeka dodatno opteretiti, ali kao da razumijete. Nije završio u paklu zbog genocida, nego zato što nije primio Krista. Krist mu je oprostio i to. Inače ne bi oprostio sve grijehe. Nema veze li veliki ili mali. Svi su oprošteni. Eno jaganjca Božijeg. Ivan 1.19. Koji uzima grijeh svijeta. O, volimo te, Isus. Jeste čuli ovo? Bolje vam je ovo čut. Pazi. U danima bolesti kad liječnici zakažu, općenito se pribjegava riječima koje smo ovdje citirali, a one lako mogu postati kamen spoticanja na putu božanskog iscjeljenja. Kako mogu znat, pita se, nije li Božja volja da ostanem bolestan? I sve dok je ovo otvoreno pitanje, kako mogu vjerovati u iscjeljenje? Kako mogu moliti za njega iscjeljenje s vjerom? Nikako. A bez vjere nećeš primiti. Znaš što se događa kad si nevjernik? Na razini si ovog zakona prirodnog. Je li razumijete? I onda će se stvari dogoditi prirodno. Svojim tijekom. A to nije za kršćane predviđeno. To je za nevjernike. To je zaštita za njih. Prirodni zakon isto Božja volja i to je zaštita. Imate objavu u knjižici broj 63 na temu prirodni i božanski zakon i kako ih nadići da su oni ograničenje za prirodne ljude, ko recimo jedna vrsta onog ograde na krevetiću za bebu da se ne razbije, da bi ga spasio od njega samoga. Ali nije volja Božja da on ostane u krevetiću. Volja Božja da on uzraste, izađe izvan krevetića i hoda po vodi. Holy Ghost.
Ovdje se čini da se istina i zabluda dodiruju. Je to jako, jako škakljivo. Pazi, bolest je kazna da te popravi. Stoga je sigurno volja Božja u dopuštenju. Ali koja je svrha kazne? Da te kažnjava ili da te popravi? Dok kad si u svijetu u kazni, dok se ne popraviš, tko onda kriv što se u kazni? Koji kažnjava da se popraviš ili ti koji se ne želiš popraviti? Možda je volja Božja da se ne popravi. Doista je nemoguće moliti s vjerom kad nismo sigurni da molimo po Božoj volji. Ovo vam je ujedno glavna poruka seminara množina i predavanja u njima, iscjeljenje nam pripada u iskupljenju. Ti moraš znat da je za tvoje iscjeljenje potpuno od bilo čega plaćena cijena i da ti je to dano kao dar milosti, da ti pripada po vjeri. Po vjeri mi stojimo u toj milosti, Rimljanima 5.2. I dičimo se, čime? Pa predujmom slave Božje. Amen. Nikad nije njegova volja da si bolestan. Njegovo je dopuštenje da si bolestan dok si opak, jer te to popravlja. A i dok te popravlja, ne kažnjava te kazne radi, nego da te popravi. Stoga je njegova volja da se popraviš, ali ti ne želiš, pa je lakše sebe opravdati, prebaci krivnju na njega. Tu već dublje toneš u zlo. To je zlo koje je išlo u sime. Što to znači? Ne znam da li vi znate koji ste iz grada, da recimo kad nešto raste, onda je jestivo i onda ima faza kad počne davati sjeme. I u toj fazi nije toliko jestivo, onda možemo reći postalo plodno. I onda je to zlo, ta biljka zla, je sad dala sjeme. Sad se počelo umnožiti i kad sjeme padne, onda će biti još više zla. I zato i Kenneth Hagin kaže da je to zlo koje je išlo u sjeme. Nadam se je zbog vaše smetenosti, inače bi vjerovala. Nadam se da vidite važnost ovog nauka. Ne moraš niti na jednu drugu temu preći dok nisi ovo shvatio, jer ovo pokriva svaki blagoslov. Ja ne znam da li je njegova volja da ja budem u plusu ili u minusu. Pa što ću onda? Pa prvo spoznaj koja je njegova volja. Jel ovo, ja ne znam da li je njegova volja da budem sretan ili tužan. Dobro, okej, okay, što ćemo sad? Pa spoznaj njegovu volju. Kako ćemo spoznat njegovu volju? Vrlo jednostavno, objavio ti je svoju volju. U svojoj riječi. Recimo, kad ja govorim ovako, ja volim datulje. Jesam ti ja objavio svoju volju kroz riječ? Sasvim izvjesno. Kad ja recimo kažem, ne volim kiseli kupus. To ne znači da ga neću pojesti, ali ga nikad sam ne bi naručio. Ili imate razliku između pojedeš iz ljubavi prema domaćinu i sam bi si naručio. Jer sam ti objavio svoju volju kroz svoju riječ, a to je, ako me voliš, nemoj mi servira kiseli kupus. Pa tako i on. Pa tako i on. Tako i on. Doista je nemoguće moliti s vjerom. On se ovdje veže, kako kasnije spominje, na već spominjanu i na ovom seminaru obrađenu i više puta ranije i sad malo prije spomenutu Jakovljevu 5, stihovi 14 i 15. Točnije 15. I molitva izgovorena s vjerom će iscijeliti bolesnika. Da li ovo razumijete? Ok. Mogu, netko će reći, gorljivo molit tražeći od Boga da učini najbolje za mene, vjerujući da će me iscijeliti ako je moguće. To stanje nesvijeste je isto bit će ti kako vjeruješ. I onda te ne iscijeli. Zašto? Jer on djeluje po zakonu vjere,
protivno prirodnom zakonu, a ako ti vjeruješ da će on napravi nešto protuzakonito, ništa drugo ti ne preostaje nego biti pod prirodnim zakonom. I onda stvari idu svojim prirodnim tijekom. I onda ti, zašto me nisi iscijelio? Zato predavanje Bog ljubi zakonito, sjećate se. Mogu, netko će reći, gorljivo molit, tražeći od Boga da učini najbolje za mene, vjerujući da će me iscijeliti ako je moguće. Ma najbolje za tebe učinio na križu. Kako znamo? Bog je toliko ljubio svijet da je dao. I ako je dao svog jedinorođenog sina za sve nas, kako nam zajedno s njime neće dati sve ostale stvari? Ivan 3.16, Rimljanima 8.32. Koji bi bile sve ostale stvari? Pa sve stvari ostale. To znači zdravlje. Kako ćemo znati da li je zdravlje volja Božja za nas? Vrlo jednostavno. Da li želiš da ti dijete umre od raka za dvije godine? Ne želiš. Ok. Ako vi, ako zli znate svoje djeci, ne želi da umre od raka, koliko više? Matej 7.9-11. Će vaš nebeski otac ne željeti. Kako ćeš znat koja je volja Božja za tebe? Pa što želiš drugima? Što je dobro? Je li želiš da ti dijete, je li želiš da ti dijete umre s 3 godine pred očima u bol? Je li želiš? Je li to ikome želiš? Ok, onda je to dobro. Što ne želiš? Je li razumijete? Pa ako ti ne želiš, a pun si zla, zašto misliš da bi on želio savršeno dobro? Kaže objavi 6.5.08, vi morate znati da ja ne želim da ljudi pate. Nije on uzrok patnje, nego tva zloća. O, volimo te Isuse. I hvala tebi Isuse. Sve dok se tako moli, kako? Pa evo, ja ću njega moliti, pa neko on učini što hoće. Ne. Samo će se stvari razviti svojim prirodnim tijekom. Tvojim odabirom, čak i u neznanju. Sve dok se tako moli, doista se moli s pokornošću, ali to nije molitva vjere. Ovo je moguće, molitva vjere, samo kad smo sigurni da tražimo po volji Božoj. Pitanje se tad rješava tako da se utvrdi što je volja Božja. Velika je pogreška mislit da Božje dijete ne može znat što je njegova volja Božja o iscjeljenju. To je ogromna pogreška. Pa da moraš biti u mraku i nesiguran. A možda on želi, a možda ne želi. Možda jedan dan želi, a možda drugi dan ne želi. Ne, jer on se ne mijenja, Malahija 3.6. Ja se ne mijenjam. Što želim onda, želim danas i želit ću i za vijeke vjekova. Hebrejima 13.8 isti je, juče, danas i za vijeke vjekova. On je, hvala ti se, bez mijene i sjene od promjene, po Jakovljevo 1.17. I ne samo to, nego nije pristran. Nego nije pristran. Djela 10.34, sad vidim, Petar kaže da Bog nije pristran. Rimljanima 2.11, Bog nije pristran. Bog nije pristran. To znači ako jednome želi zdravlje, mora svima želi zdravlje. Ako jednome želi bolest, mora svima želi bolest. Ako želi jednom bolest, mora želit uvijek bolest. Ako želi negdje bolest, mora želi svugdje bolest. On se ne mijenja. Da li ovo razumijete? Promjene su na našoj strani. Nema godišnjih doba na suncu. Ima ih na zemlji zbog okretanja i naginjanja zemlje. O, volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Dakle, ovo je moguće, time molit molitvu vjere, samo kad smo sigurni da tražimo po volji Božje. Pitanje se tad rješava tako da se utvrdi što je volja Božja. Velika je pogreška misli da Božje dijete ne može znat što je njegova volja o iscjeljenju. Piše u knjizi. Kad bismo upoznali njegovu božansku,
kako bismo upoznali njegovu božansku volju, moramo biti vođeni Božjom riječi. To je problem kod ljudi. Njima riječ ne znači ništa. Tu nešto piše, ali on ne mari. Znate kako se zovu takvi? Nevjernici. Djeca đavolja. Riječ nema mjesta u njihovom srcu, jer hoće vršiti volju oca svoga đavla. Ivan 8:43-44. Da, zašto ne želiš ovu riječ u srcu? Jer želiš vršiti volju svog duhovnog oca i dalje, a to je đavla. Čisto da znate dijagnozu za to stanje. O, volimo te Isuse. Ovdje jasno piše da nam zdravlje pripada zbog žrtve na križu i da ga trebaš blagoslivljati po cijele dane zbog toga i to nikad ne zaboraviti. I to vam je treća zapovjed. Ne zaboravi da svetkuješ dan subotnji. A to je uvijek imaj na umu tko je za tebe podnio žrtvu i što je učinio i što i dalje čini za tebe. A ne jel ideš u nedjelju u crkvu. Ne idem, svaki dan sam u crkvi Božjoj. Volimo te Isuse i uz to sam gospodar subote. Ili nedjelje, kako hoćete. Jeli ste čuli ovo? Ok. Kako bismo upoznali njegovu božansku volju, moramo biti vođeni Božjom riječi. Njegova riječ ta koja nam obećava iscjeljenje. Obećanje iz Jakovljeve 5, misli se na 14 i 15, je toliko apsolutno, potpuno, sveobuhvatno, da ga je nemoguće zanijekati. Ja kažem, treba ti pomoć da to ne vidiš. Kad bi tebi riječ Božja išta značila i razumiješ da je Jakov glava crkve, stup crkve, i da on piše za vjernike, i piše i kaže, ako je tko među vama bolestan, neka zove starješine crkve da se mole nad njime za ozdravljenje. Ja mislim da to rješava stvar. Ako vjeruješ u riječ. Ovo obećanje samo potvrđuje druge odlomke, jednako snažne, koji nam govore da je Isus Krist zadobio za nas iscjeljenje naših bolesti, jer je ponio naše bolesti. Izaja 53, stihovi 4 i 5, Matej 8:17, 1 Petra 2:24, Psalam 103:3, volimo te Isuse, jasno piše o čemu smo stotinu puta govorili. Prema ovom obećanju imamo pravo na iscjeljenje, jer je ono dio spasenja koje imamo u Kristu. Pa ga stoga iscjeljenje sa sigurnošću možemo očekivati. Dakle, iscjeljenje nam je osigurano iskupljenjem. Objava čiste istine koja o tome jasno govori, objava 6508. I zato je mi toliko ističemo. Sveto pismo nam govori da je bolest u Božjim rukama sredstvo kažnjavanja njegove djece za njihove grijehe. E sad, ovo je vrlo važno. Ja stalno dobivam na srce da vam ovo objasnim. Ovo ne funkcionira tako kad spominjemo bolest koja je kazna za popravljanje, o čemu čitamo u 1. Korinčanima 11, stihovi 31 i 32. Govori da u crkvi mnogi su bolesni, slabi bolesni i umrli su jer ne pristupaju dostojno žrtvi na križu. Ali da je bolest stega i da nas odgaja i da nas sudi u tijelu, da ne bi bili u duhu suđeni sa svijetom. Kako to funkcionira? Prirodni um krivo gleda na to. On misli da kad on sagriješi, da otac kao čovjek stoji i uzme štap i lupa ga s bolešću. Ne, to se događa zakonito. On je postavio gravitaciju i ako skočiš kroz prozor, ne stoji on dole i mlati te, uzme te u zraku i lupa te u pod. Nego te tvoja glupost razbila u pod. I tako i bolest. Da li ovo razumijete? Nije on da on priča ko u Jobu, kako misle neki, sa Sotonom na kavi. Ovo je veliki problem, jer ga ljudi gledaju kao čovjeka.
on je sagriješio i sad on stoji, on ga sad mlati s bolešću. Ne. On je postavio zakone koji vode do cilja, kršenje kojih se odražava negativno na kršitelja, da bi ga kroz neugodu opomenio i vratio u red. Stoga je kršitelj kršenjem koji se kažnjava, a ne Bog i Otac koji ga mlati. Ali kazna je svejedno odgojno popravna mjera u Božjem zakonu. Bog ljubi zakonito. Ovo vam isto vrlo važno, zabilježite si minutažu da preslušate par sto puta, jer mnogi su i ovdje vezani. Ovo je baš vrlo važno što se vam sad objasnio. Sveto pismo nam govori da je bolest u Božjim rukama, i kad kažu Božjim rukama, ne misli se u Božjim rukama na ljudski način, nego je tako uređeno. Zamisli gravitaciju, bilo koji drugi zakon. Sredstvo kažnjavanja njegove djece za njihove grijehe, ali da se ova stega prestaje provoditi čim njegovo ispaćeno dijete prizna i odvrati se od grijeha. Jer inače ne bi. Ljudi, pala bića, su toliko loši da se ne bi odvratili, a taj grijeh bi ih sve dublje i dublje sunovratio pakao. I stoga je bolje da dođe patnja na njih, nego što će im se duši dogoditi bez patnje i ako prođu na zemlji lišo. To je ljubav koja je usmjerena takvim lošim bićima kao što su ljudska bića, kao pali anđeli. Je li razumijete? Ne pričamo mi o dobrim bićima. Nema puno dobrog u ljudima. I kad bih prepustio njima samima, oni bi bili sve gori i gori i gori i gori i nikad se ne bi izbavili iz pakla. Zato je kazna nužna. Pazi. Ali nije kazna svrha kažnjavanja. Svrha kažnjavanja je popravak. Nije li to tako jasno da možemo reći kako Bog samo želi iskoristiti bolest kako bi vratio svoju djecu kad zalutaju? Ovo će vam veliki sluge reći da je krivovjerje. I Norvel Hayes i Kenneth Hagin, svi će vam reći da ovo nije istina, ali ovo je istina. Ovo je istina. Jer oni gledaju na djelovanje Božje kroz bolest kao da čovjek to čini. Ali to je pogrešan, kratkovidan pogled. Da li ovo razumijete? Na ovom mjestu Carrie Blake jednu krasnu sliku iz Starog Zavjeta, da sad ne tražimo, uglavnom bilo rečeno da nitko ne smije dotaknuti kopčeg saveza. Zakon. Što je Bog izrekao je zakon. I dok su nosili nazad kopčeg saveza, spotakli su se, ili zaprega se je iskrivila i bila je opasnost da će kopčeg saveza past. I u najboljoj namjeri jedan koji je bio kraj kopčega je išao uhvatiti kopčeg da ga zaustavi da ne padne i odmah umro. Zašto? Jer je zakon da se kopčeg saveza ne smije doticati. Jeste uhvatili ovo? To ljudi ne razumiju. Ovo je vrlo važno. Ovo vam veliki sluge ne razumiju. Zato što nemaju čistu istinu. Njima je sve vrag, ali ne vide odgojno popravnu mjeru. Stoga ostaju nepokajničkog srca u nevolji. Misli da to nema veze s njima. Ima veze. Ima veze. Pazi. Ovo je vrlo važno da razumijete. Slušaj. Nije li to tako jasno da možemo reći kako Bog samo želi iskoristiti bolest kako bi vratio svoju djecu kada zalutaju? Da. Stoga ti najbolje kad ideš na molitvu, prvo se pokaj. Pa nemam zašto, nisam nikoga ubio. Je li služiš Kristu? Ne, nego svom trbuhu. Pokaj se. Za koga živiš? Samo za svoj gušt. Pokaj se. Volimo te, Isuse. Griješan si toliko da ni ne znaš da si griješan. Pazi. Bolesni kršćanine, otvori svoju Bibliju, prouči je i vidi na njezinim stranicama da je bolest opomena da se odrekneš grijeha. Zato je i vezana uz grijeh u Svetom pismu.
Recimo Izaja 53 stihovi 4 do 6. Sasvim izvjesno on je ponio naše bolesti, uzeo na se naše boli dok smo mi smatrali da ga Bog bije i kažnjava, jer radi naših grijeha njega kazniše, radi naših opačina njega satriješe, kazna radi našeg mira pade na njega, njegove nas rane iscijeliše. Svi smo mi kao ovce lutali, svaki je svojim putem hodio, ali Bog je svalio na nje, a von nas sviju grijeh, kaznu za grijeh, pokoru za grijeh. I grijeh i bolest su povezane, zato što su uzročno posljedično povezane. Bolesni kršćanin ne otvori svoju Bibliju, prouči je i vidi na njezinim stranicama da je bolest opomena da se odrekneš grijeha, ali da onaj tko prizna i ostavi svoje grijehe, u Isusu nalazi i oprost i iscijeljenje. Takvo je Božje obećanje u njegovoj riječi. Kad bi gospodar imao na umu nekakvu drugačiju rasporedbu za takvu svoju djecu, koju je namjeravao pozvat kući sebi, misli se da umru, obznanio bi i svoju volju, dajući im po Duhu Svetom želju da odu, ali obično ljudi ne žele ići. Znaju da je nešto krivo. U drugim posebnim slučajevima on bi probudio neko posebno uvjerenje, ali kao opće pravilo, riječ Božja obećava nam iscjeljenje kao odgovor na molitvu vjere. Amen. Neki od vas me gledaju kao da su vidjeli duha. Ovo vam istina. Mi je ne volimo čuti jer je uključena naša krivnja, ali vam je svejedno tako. O, volimo te Isuse. Ipak neki bi mogli reći, nije li bolje u svemu prepusti se volji Božoj? Pa ako ćeš se prepusti volji Božoj, vrši riječ, tamo ti objavio volju Božju. Znate kako razmišljaju prosječni nekršćani koji su u crkvama? Pa evo ono, možda ovo volja Božja, ali ne zanima me koja volja Božja, nek ide sve po starome, ja ću isto po starome i onda ću reći da je to volja Božja. To vam je tužno stanje. I oni citiraju primjer tih i takvih kršćana koji bi, da tako kažemo, prisiljavali Božju ruku svom molitvom bez dodavanja budi volja tvoja, objasnit ću, i koji ne bi doživjeli blagoslov u odgovoru na svoje molitve. Kad kaže da bi prisiljavali, to znači bolestan je i onda se drži riječi i vjeruje kao prisiljava, a ne prisiljava, jer mu je obećano, i onda se ne dogodi. I onda se ne dogodi, a oni su kao vjerovali, evo vidi ga. Sigurno nije bila volja Božja da ozdravi. Ne, nego nije vjerovao kako treba, jer pismo kaže sve je moguće onome koji vjeruje. I to u Marku 9.23. I kaže u Mateju 17.20. Ako imate vjere koliko je gorušićeno sjeme, rečete ovoj gori da se digne i baci u more i ništa vama neće biti nemoguće. I kaže u Mateju 21.21.22. Da što god zatražimo u molitvi, vjerujući da ćemo primiti. Amen. A to uključuje i bolest. Inače bi rekao sve osim bolesti. Stoga je naša nevjera. Dakle, ako je neki kršćanin molio i on ili netko oko njega nije ozdravio, iako je uključena osoba za koju se moli, postoje neke situacije, uglavnom je nevjera razlog zašto ljudi nisu ozdravili. Amen. A ovi bi rekli, kako znamo da nam bolest ne bi bila bolja od zdravlja? To znači, kako znamo da nam ne bi bilo bolje nastaviti živjeti u grijehu nego se pokajati za grijehe i ne biti griješnik? Jer bolest je vanjskog grijeha. Kako znamo da nam bolest ne bi bila bolja od zdravlja? Kako znaš da ti grijeh nije bolji od vrline? Pa po riječi Božoj. Sigurno ne po feelingu.
puno ugodnije palom biću griješiti, jel tako? Ovdje primijetite da ovo nije slučaj prisiljavanja Božje ruke, kao sad ja vjerom njega prisiljavam, nego je on rekao, evo ti primaš vjerom. Ništa ga ne prisiljavaš. Prva inicijativa je na njegovoj strani. Žrtva na križu, evo ti dar, milosni dar isciljenja. Ali primaš po vjeri. Kad vjeruješ, ne prisiljavaš ga, nego uzimaš dar iz njegove ruke kojeg ti on rado daje. I ako ga ne uzmeš, nije kriv on koji ti ga je dao, nego tvoja nevjera. Jer kad kaže, recimo, Marku 16:18, ovo su znaci koji će pratiti one koji vjeruju, polagat ću mojime ruke na bolesti, oni će ozdraviti. Koliko je bolesnih uključio i koje sve bolesti uključio? Sve osim tvoje situacije. Tko bi onda bio kriv po toj riječi ako vjernik moli, a bolesni ne ozdravi? Naravno, Isus koji je rekao tu riječ. Pazi, ovdje primijetite da ovo nije slučaj prisiljavanja Božje ruke, budući da je njegova riječ koja nam govori da je njegova volja da nas iscijeli. Molitva vjere će iscijeliti bolesnoga. To je direktna riječ Božja za crkvu po Jakovu apostolu iz Jakovljeve 5 stihovi 14 i 15. Što će iscijeliti i kojeg bolesnog i od koje bolesti? Pa bolesnog, nema veze kojeg, bolesti, sve bolesti. Bog želi da zdravlje duše ima blagoslovljen refleksni utjecaj na zdravlje tijela. Hoće reći u zdravoj duši, zbog zdrave duše, zdravo tijelo. 3. Ivanova 2. stih. Ljubljeni, želim ti, i to je riječ Božja, želim ti da budeš zdravog tijela i da prosperiraš u svemu u istoj mjeri koliko ti je duša dobra. Even as your soul prospereth. Even as znači u istoj mjeri. Stoga si zdravog tijela i u plusu koliko ti je zdravo i dobro za dušu, jer bi te preko još više gurnulo u tamu. Amen. Bog želi da zdravlje duše ima blagoslovljen refleksni utjecaj na zdravlje tijela, da Isusova prisutnost u duši ima svoju potvrdu u dobrom stanju tijela. Zašto? Pa da nosiš evanđelje u svijet. Koliko ti znaš mrtvih na Mirogoju koji propovedo evanđelje i utječu na to da se što više Hrvata spasi? Što se tiče saznanja da li je bolest bolja od zdravlja, ne oklijevam odgovoriti da je povratak zdravlju koji je plod odricanja od grijeha, posvećenja Bogu i konačnog zajedništva s Bogom neizmjerno bolji od bolesti. Pa puno je bolje živjeti u Kristu, biti blagoslovljen u svakom pogledu i činiti dobro drugima, nego biti potrebit i da svi moraju trčati oko tebe i da svu lovu trošiš na terapiji, da si nesposoban za ništa, mrziš cijeli svijet, nesretan, nepokretan. Što je bolje? Pa ja se jednostavno ne želim toliko spustiti da ti dam odgovor na to pitanje. Ako si toliko nisko, volimo te Isuse, da ne možeš dati odgovor na to pitanje, ostani tako nisko. Što je bolje? Što je bolje? Pa ako živiš samo za sebe, nije te briga za nikoga, bolje je leža po cijeli dan. Umrijet mlad i nikome ne učini nikako dobro. Živi samo za sebe. Zato si bolestan. Pokaj se za to zlo, predaj se Kristu, postani sluga, pa ćeš vidjeti kako ćeš primiti po duhu što je bolje. Jer ovo je volja Božja, kažu prvim Solunjanima 4:3, vaše posvećenje, a iscjeljenjem Bog potvrđuje stvarnost ovoga. Kad Isus dolazi preuzeti naše tijelo i čudesno ga izliječi
iz čega slijedi da primljeno zdravlje mora biti održavano iz dana u dan u neprekidnom zajedništvu s njime. Jer vrag je tu da te napadne, ne želi on da služiš Kristu, želi te postaviti spoticala, želi te ubiti mladoga, ne želi da nosiš evanđelje u svijet, ne želi da budeš svjetlo svijeta, ne želi da se žrtvuješ, ne želi da daješ za evanđelje, ne želiš da daje potrebitima, želi da ti sve pojede sotona u tijelu kroz bolest, da samo lovu za sebe daješ, da ozdravi. Ja ne znam kako vam uspijeva ne vidjeti tu matematiku. Samoljublja kod bolesnih. Volimo te, Isus. Dakle, i da primljeno zdravlje mora biti održavano iz dana u dan neprekinutim zajedništom s njim. Iskustvo koje tako stječemo o spasiteljevoj moći ili sili i njegovoj ljubavi je rezultat. Dakle, kad nas on iscijeli, kad nam pokaže ljubav, kad vidiš silu Božju na djelu, pa ti želiš to drugima dati. To je bolji život. Ti si zakinut, ti si obmanut, ti si svezan, ti si loš. Prijatelju, važi za prijateljice. Iskustvo koje tako stječemo o spasiteljevoj moći i njegovoj ljubavi je rezultat koji je vrlo superioran u odnosu na sve što nam bolest može ponuditi. Nedvojbeno nas bolest može naučiti podložnost, ali trebala bi nas naučiti. Ali iscjeljenje primljeno izravno od Boga čini nas bolje upoznatima s našim gospodarom i uči nas da mu se bolje povjeravamo. Jer ako ti u bolesti ideš u riječ i moliš i vapiš i ne ozdravljaš i svaki dan pojačavaš, pa prijatelju moj, za početak ćeš se približiti gospodaru, upoznat riječ, upoznat njega, odvojit se od svijeta. Pa zar nije to blagost? Osim toga, priprema vjernika da bolje izvrši službu Božju. Koju? Pa kad ozdravi, da nosi evanđelje o zdravlju drugima. Ko mnogi veliki sluge, ko Lillian Bjelmes, ko Kenneth Hagin, ko John G. Lake, ko Alexander Dowie. Kršćanine koji si bolestan, ako stvarno želiš znati što je Božja volja u ovome, ne dopusti da na tebe utječu mišljenja drugih, niti tvoje vlastite bivše predrasude, nego slušaj i proučavaj što riječ Božja ima za reć. Ispitaj ne govori li ti to da je božansko iscjeljenje dio Isusovog otkupljenja. Hoće reći, dio je žrtve na križu. Za koliko njih je križ? Da vi sve znate kakve sam ja glupe izgovore čuo od obmanutih ljudi, vjernika pod navodnicima, kaže meni jedna osoba u Zadru da ona ne želi gnjaviti Isusa sa velikim bolestima, da mu je dosta ono ljudi koji ga gnjave, pa da rađe može biti bolesna. Zamisli to stanje nesvijesti. Zamisli koliko ti mora biti religiozno ispran mozak da tako misliš. To je samo jedan od egzemplarnih izgovora. Pazi, ispitaj, ne govori li ti to da je božansko iscjeljenje, dakle riječ, dio Isusovog otkupljenja i da je volja Božja da bi svaki vjernik trebao imati pravo tražiti ga. Pogledaj, ne obećava li ti to da će molitva svakog Božjeg djeteta za ovu stvar biti uslišena i ne očituje li zdravlje obnovljeno snagom Duha Svetoga slavu Božju u očima crkve i svijeta. Odite kroz evanđelja i vidite kad su ljudi davali slavu Bogu, kad su bili bolesni ili kad ih Isus iscijelio. Pa
nisu oni gori od nas. Raspitajte se o tome. Odgovorit će vam se da je prema Božoj volji bolest, disciplina uzrokovana grijehom. Ili propustom. I da iscijeljenje dano molitvom vjere svjedoči o njegovoj milosti koja oprašta, koja posvećuje i koja oduzima grijeh. Ponovit ćemo, ovo je točka, ali vrlo je važno. Raspitajte se o tome, uđite u riječ. Odgovorit će vam se da je prema Božjoj volji bolest, disciplina uzrokovana grijehom ili propustom. I da iscjeljenje dano molitvom vjere svjedoči o njegovoj milosti koja oprašta, koja posvećuje i koja oduzima grijeh. E to je čista istina. Volimo te, Isus. Stoga, dokad je volja Božja da budeš bolest? Pa ti biraš. Dok se ne promijeniš. Dok ne uzvjeriš. Dok se ne pokaješ. Volimo. Stoga je ispravno reći to je volja Božja. A ne kako si ti to primijenio. Je li ovo razumije? To je vrlo važno. Da, u svrhu koju ti nisi spoznao. I stoga u tvom slučaju to ne ispunjava svrhu. Dobro. Imamo još jedno svjedočanstvo, ono je znakovito i naravno posljedica je nauka koji je prethodio ovom memorialnom nedjeljnom zbivanju koje će, dok Isus ne dođe, hvala ti Isuse, postati tradicionalni dan za službu isciljenja ili božanski nauko isciljenja. Posljedica nauka sa 600 dnevnog ili seminara od 6 predavanja, zašto ne zapovjedaš svoje planine. Dakle, ovako. Govorili smo na ovom predavanju o prirodnom tijeku događaja. I ovdje prisutna dolje, naša Jasna, ona je to prošli put svjedočila, ali ona je manje bitna. Ona je svojom greškom polomila svoje noge i dosta teškom stanju sad već godinama. Mnoge su tu bile operacije, to je sad manje bitno. U svakom slučaju, prirodnim tijekom događaja, prema onome što su doktori mogli, a ja nisam rekao da su oni loši, nego mogli spoznat iskustvom i mjernim aparatima, njezina rana nije zacjeljivala i njezina noga je bila u opasnosti i njezina noga bi bila odrezana. No njezin sin, koji je također ovdje, je milošću Božjom pratio predavanja sa seminara zašto ne zapovjedaš svoje planine i razumio je da stvari ne moraju ići tim prirodnim tijekom događaja. Da mi imamo moć u Kristu zapovijeda toj planini i očekiva da se pomakne. I evo kako svjedoči. Aktivno i dalje vršim ispovjed vjere za mamu. Nakon zadnjeg svjedočanstva bi joj rana zarasla čudesno, a da nije odrezali bi joj nogu. Većini bi odrezali nogu. Jeste čuli ovo? To mi je čudo. Išla je na pregled, te joj je doktor potvrdio da će operacija biti u 5. mjesecu i da je naručio neku specijalnu protezu iz Slovenije za taj slučaj. U međuvremenu ja nisam htio dopustiti da ide na tu operaciju, unatoč tome što je sama mama to htjela, jer posljedica te operacije, sad ide drugo čudo, posljedica te operacije bi bila potpuno fiksiranje nožnog zgloba. Dakle, trajna invalidnost i nepomičnost. Opet prirodnim slijedom događaja uz najbolju volju i stručnost doktora. To je jedna razina. Doktori vam ne primjenjuju na situaciju vjeru, to vam je jasno. Pri čemu ja ne kažem da su loši ljudi. Samo vas prosvjetljujem koja je to razina. I oni na toj razini pomažu, ali ne pomažu na ovoj gornjoj razini. Jadan li si ti ako si samo ograničen na tu razinu? Dakle, noga se spasila zapovjednom molitvom. E, sad spašena, još nije skroz spašena, jer prijeti opasnost da bude fiksirana.
On nastavlja zapovjedat, on na jednom kraju grada, točnije u Dubravi, ona na drugom tamo, u Laništu, volimo te Isuse. Nije li veličanstveno da molitva može premostiti razdaljenu, da je to duhovna stvar? I posljedica bi bila potpuna fiksacija zgloba bez mogućnosti pomicanja u bilo kojem smjeru. U srcu mi je bila odgovornost pred Kristom i ako ništa, napravit ću sve što sam mogao sa vjerom i podukom koju sam uspio primiti. Gdje? U vrtiću. Ne ovdje. U vrtiću te ne uče to kao ni u osnovnoj školi, kao ni na fakultetu. Da je od toga izvučem i tako ispovjedajući svakodnevno 2-3 puta, misli se na dan, za potpunu obnovu pete i kreativno čudo, nakon 2 tjedna mama išla na pregled, doktor joj je potvrdio da je potvrda će operacije bit. Nakon 2 tjedna. Nakon te vijesti, iako sam bio ponukan i malo obeshrabren sa mislima, da li to ima smisla, jer i mama vidno surađuje s njima, nastavio sam ispovijedat jer sam znao da bez obzira na stanja oko mene i vjeru ili nevjeru drugih, on ju hoće i želi iscijeliti radi moje vjere u njegovu riječ. Opet ista stvar, vjera u njegovu riječ i ti se zovu vjernice. Oni koji vjeruju doktorima, oni se ne zovu vjernici. Znate? Zovu se vjernici koji vjeruju riječ Božju. A pri tome nisam rekao da su doktori zli ljudi ili da medicina nije potrebna ili da ne čini puno dobra. Čini i dosta zla. Ali čini puno dobra. To nisam rekao. Samo sam rekao da tko vjeruje doktorima nije vjernik. To nije vjera. Jer to je prirodna stvar, a to nije vjera. To nije biblijska vjera. Da li ovo razumijete? Dobro. Pazi. I nakon 2 tjedna, to znači sad nakon 4 tjedna zapovjedanja, ispovjedanja vjere, da je tako kako zapovjeda, slijedio je novi pregled. Mama me zove nakon njega i kaže da doktor ne može vjerovat. Pa evo sve ti piše. Doktor ne može vjerovat, dokazuje slučaj da doktori ne vjeruju, nego se rukovode prirodnim promatranjem i proučavanjem. I imajte na umu da oni proučavaju prirodne zakonitosti. Nisam rekao da su krivo proučavali. Rekao sam da su dobro proučavali. I da bi se dogodilo točno tako kako su rekli, da se netko nije intervencijom odozgo putem vjere umetnuo u prirodni slijed događaja. E, to je vjera. Holy Ghost. Volimo te Isuse. I kaže da doktor ne može vjerovat koliko je peta u dobrom stanju i rekao je da ju on ne želi operirat, te da u jednom trenutku gledajući rentgensku snimku zastao i nije mu bilo jasno kako je to moguće, jer je nevjeran. Naime, mami je u peti počeo rast novo tkivo. E, to vam nije prirodni tijek događaja. To vam je nadprirodni tijek događaja. E, to su vjerni. Mi vjerujemo u čuda. Najbolje kad mi neko piše nešto, napiše čudo. Piše se za ćevape, da su ćevapi. A za čudo se piše da je čudo. Zato se i zove čudo, jer se nakon toga svi čude. Nije prirodno moguće. Dakle, počelo rast novo tkivo. Rekao je da dođe na pregled u 9. mjesecu, a mama je već sad idući tjedan počela radit u spodu koji sama vrši ispovjed vjere, te svima u firmi svjedoči što joj je Isus učinio, a danas mi Ivan reče u auto, jer sam došao s njime, da mama leti. Volimo te Isuse, amen.